Evo nas, dragi gledatelji, ponovno zajedno. Na samom početku emisije najavila sam da ćemo drugi dio emisije posvetiti Ukrajincima u Zagrebu. Naime, oni su nedavno, prije neka 2 tjedna, obilježili 14. središnju manifestaciju kulture Ukrajinaca u Hrvatskoj. No, imali su još 2 važne obljetnice upravo tih dana. Više o njima reći će nam moj večerašnji gost, predsjednik Ukrajinskog kulturno-prosvjetnog društva Kobzar Zagreb i potpredsjednik Ukrajinske zajednice Republike Hrvatske, gospodin Slavko Burda. Dobro večer i dobro mi došli. Dobro večer. Ja sam rekla 14. središnja manifestacija kulture Ukrajinaca Hrvatske. Imali ste i obilježili ste 120. obljetnicu doseljenja Ukrajinaca u Hrvatskoj i 30. obljetnicu nezavisnosti Ukrajine. No, krenut ćemo s ovom 14. središnjom manifestacijom kulture. To je bila dakle 14. po redu. Što je cilj, što radite na te dane? 14. je po redu, Ukrajinci su donijeli jedan zaključak da svake godine u drugom gradu ili drugom mjestu gdje Ukrajinci žive održavaju manifestaciju. Iz kog razloga? Iz razloga da se taj dio teritorije u Hrvatskoj malo na jedan način zaživi životom i da se upozna što bolje sa ukrajinskom kulturom, ukrajinskim običajima, tradicijama i to u to vrijeme. Tako da smo, a mi jesmo u takoj od samog istočne Hrvatske, od Vukovara, znači od Dunava pa sve do kroz Slavoniju, u grad Zagreb, pa onda idemo prema Jadranskom moru. Tu tako smo raspršeni i tako živimo. Znači nema neke veće koncentracije, izuzev što je to Slavonija. I tamo gdje su naši prvi ljudi prije 120 godina dolazili u ove krajeve, zapravo dolazili su krajem 19. i početkom 20. stoljeća ili otprilike 120 godina kad su se pojavili u Slavoniji i to u okolici Slavonskog Broda, okolnih sela, 20-ak sela i ovdje oko Lipovljana ili oko Novske. Znači u ta dijele oni su naselili i evo prošlo je 120 godina i tako i danas žive. Znači tamo kad su došli odmah su se počeli baviti u ono vrijeme još uvijek zemljoradnjom, jer to je bio prelazno doba iz feudalizma u kapitalizam, tek se stvarala ta radnička klasa, određene zanatlije koje su kasnije oni postali, koji nisu radili na zemlji, a Slavonija je imala taj prostor slobodne zemlje gdje su oni kupovali tu zemlju. Nisu kao recimo oni koji su prešli u Bosnu, tamo su oni uglavnom, bila je takozvana carska ili zemlja, državna zemlja koja je ostavljena, jer su, kad je bio Berlinski kongres 1878. godine, onda su tamo, Austrija je to okupirala, kasnije anketirala i onda je ostalo puno slobodne zemlje i trebalo je radne snage koja će obrađivati tu zemlju da bi država uzimala od nje, imala neku zaradu, i neke, pa je onda prvo davala njima besplatno, međutim ovi naši Ukrajinci koji su došli u Hrvatsku, oni su kupovali. Znači oni su kupovali tu zemlju i odmah su je obrađivali i tako nastanili se ovdje, znači prije 120 godina. A u današnje vrijeme oni žive tamo, najveća koncentracija oko Vukovara i oko tih sela, tamo Petrovci, Mikluševci, onda kasnije taj brodski dio gdje je recimo sela Kaniža, Šumeće i sam Slavonski Brod, i onda ovo Lipovljane gdje je Nova Subotska i gdje je okolina Lipovljana. Onda u Zagrebu, to je glavni grad, tu su glavno svi težili doći kao i svi ostali. Tu je većina Hrvata. I Hrvata, ali i Ukrajinci isto su kroz tu povijest uvijek težili doći u Zagreb i evo dogodine ćemo slaviti 100 godina prosvite prve naše organizacije koja je stvorena u Hrvatskoj, znači prije 100 godina. A znači 120 godina kako su došli, a 100 godina kako je prva organizacija, evo naše društvo, gdje sam ja predsjednik, do godine 50 godina slavi. To je najstarije društvo u Zagrebu, osnovano 72. godine, a prosvjeta 1922. godine. I to u Zagrebu.
Imate li neki podatak koliko je otprilike Ukrajinaca danas u Hrvatskoj? Vjerujem da se mnogi od njih su se već asimilirali, ne izjašnjavaju se kao Ukrajinci, to nije problem samo Ukrajinaca, nego svih nacionalnih manjina da neke generacije iza već zaborave. Pazite, Ukrajinci su integrirani u hrvatsko društvo, ali asimilacija radi svoje. Mi od tih popisa stanovništva svakih 10 godina kako idu, sve nas je manje i manje. A mislim, to je ta asimilacija koja nije ona kako bi se galopirajuća neka, ali ona ide postupno, uvijek, svaki put nas je sve manje i manje, iako imamo priliv novih Ukrajinaca poslije proglašenja neovisnosti Ukrajine. Dolaze nam iz Ukrajine ovdje uglavnom ili na rad, ili sezonski, ili se praktično Ukrajinke se udaju, pa imamo te mješoviti brakovi i onda one ostaju ovdje i onda se to malo ima tendenciju porasta i znači nadopunjuje ono što se asimilira, pa neko dopuna neka s tim novopridošlim ili novopridošlim Ukrajincima. Međutim, koja je tajna ukrajinskih žena? Jesu zaista tako lijepe žene? Pa isto koji Hrvatice. Ali kažu uvijek muškarce na sajme Ukrajinku. Pa i Ukrajinke i one, pa mislim, pazite, u svakom narodu ima jako lijepo jednih i drugih, tako i kod Ukrajinaca. One dolaze ovdje vjerojatno zato što su lijepi Hrvati, pa se uzdaju za Hrvati. Hoću vas pitati iz tog razloga, koji je razlog doseljenja Ukrajinaca i prije 120 godina, onda evo i danas? Pazite, veliki razlog je bilo što u to vrijeme oni su došli iz zapadnih dijelova Ukrajine, uglavnom. To je oblast Galicije ili Haličine, kako mi kažemo Ukrajinci, Bukovina i recimo Zakarpatje, iza Karpata odmah. To su te zapadno-ukrajinske zemlje koje su ono vrijeme bile prenapučene. Znači, puno je bilo pučanstva, znači i stoga što je to bio taj prelaz, što sam rekao, iz feudalizma u kapitalizam, i bila je određene reforme radila Austrija sa zemljom, tako da je jedan od članova mnogobrojne obitelji, jedan mogao ostati na zemlji, a ostali su morali odlaziti. A drugo, dešavalo se da u to vrijeme ljudi su ostajali i bez zemlje, a u to vrijeme su bile teški, jako lihvarski ti krediti, tako da oni nisu mogli dizati kredite, jer bi praktično ostali bez ičega. I ostajali su bez ičega, ostali su znači bez igde ičega, i onda nisu imali kuda, a čuli su, počela je austrijska propaganda i politička, ta koja je govorila da je ostalo puno zemlje ovom dijelu, naročito u Bosni, i ovom dijelom, i onda su nagovarali te ljude da oni idu ovdje kako bi oni dobili novu radnu snagu i iskorištavali tu, recimo, zemlju da bi mogli ubirati porez država. Normalno da je to iz tog razloga. I onda su oni dolazili u obećanu zemlju, to su mislili na Bosnu i na ovaj dio Slavonije. Kao što sam rekao, ovdje su kupili, a tamo nisu. Znači, ostajali su praktični, to je taj, kako bi se reklo, seoski proletarijat. Bez nigde ičega, sklopi brak, ima možda 2-3 djece i sada ne zna kako dalje živjeti, a tamo su standard je bio života jako nizak u tom, i plus toga, rekao sam, ti uvjeti nisu bili najpovoljniji, i onda, a ovdje se kao obećavalo i propaganda je bila austrijska, njihovih agenata jako velika, da je ovdje obećana zemlja, ovdje samo treba upravljati i sve je, kako se zove, dobivate besplatno. Čak su davali i besplatne karte željezničke. A drugo, i Galicija i Bosna i Slavonija su bili u jednoj državi, Austro-Ugarskoj, tako da nije bilo potrebno raditi putovnicu ili šta ja znam, platiti brod. U to vrijeme je bilo velika selidba Ukrajinaca iz tog zapadno-ukrajinskih zemalja u Brazil, u Kanadu, u Ameriku. Zato mi imamo najveću dijasporu tamo u Kanadi, Amerika. Bilo je više tih migracijskih valova selidbe iz Ukrajine, međutim,
u tom krajem 19. početkom 20. stoljeća, znači 120 godina prije, to je onda bilo taj period tek migracijski. Oni su išli tamo preko njemačkih luka, austrijskih, tamo išli su čak na Hamburg i što ja znam, imali su plaćene te karte, putovalo se po mjesec dana brodom. Kod nas je, recimo, prvi u Lipovljanima su dolazili iz južne Poljske, takozvane Lemkivščine, to su Lemke. Oni su dolazili i oni su došli prvi 1894. godine, a željeznica je prošla 97. Već kasnije, recimo, moj djed je došao 903. godine, on je došao željeznicom sa kolegom. I došao je tu i onda kupio zemlju i ostao i tako dalje. Mislim, zašto je došao? Zato što su ovdje smatrali, taka je bila propaganda da se ovdje govorilo da tu teče med i mlijeko, da je tu jako dobro, znate. I onda su ljudi to nasjedali. Međutim, kad su došli... Kažu ministri i danas da će med i mlijeko teći u Hrvatskoj. I kad su došli, znate šta, oni su morali, prvo su došli, to je bila ogromna kolonizacija. Austrija je provodila unutrašnju kolonizaciju unutar svoje države. Znači a Galičina i Bosna i Slavonija su bili u jednoj državi, iako je već kasnije došlo do podjele između Mađarske i Austrije. To je 1867. godine već je bila podjela, tako da je Slavonija bila pod upravom Mađarske, a Bosna je bila pod upravom Austrije. I što sam htio reći, da oni kada su dolazili ovdje, došlo je negdje u Bosnu oko 200.000 ljudi. Pa to su bili Njemci, Talijani, Česi, Mađari, među njima i Ukrajinci. I onda Ukrajinci su došli praktično zadnji. Jer u Bosnu kažu da je počelo prvo, da je bilo 1890. godine, zvalo se mjesto Kličkovo brdo, ali to se kasnije ustanovalo da su tamo došli Poljaci. Znači, iza njih su došli Ukrajinci i Ukrajinci su dobili, reklo bi se, najtežu ili zemlja koja nije bila obradiva, koja je bila pošumljena i puna tog raslinja određenih koje je trebalo krčiti. A oni su težili da se ta zemlja iskrči kako bi kasnije oni mogli nju obrađivati i kasnije normalno plaćati porez državi. Uz početka su bili oslobođeni poreza, međutim to nije bilo ovdje u Slavoniji. U Slavoniji normalno su kupili zemlju i počeli naseljavati mjesta gdje su živjeli uglavnom Hrvati i oni su tu počeli graditi svoju crkvu, a već u to vrijeme je bila Križevačka eparhija ili biskupija koja je osnovana 1777. godine, znači mnogo prije toga, a prije njih su doselili bili Rusini, isto grko-katolici koji su bili isto kao i Ukrajinci, uglavnom grko-katoličke vjere, i onda su oni išli u te njihove već postojeće crkve i oko njih se isto naseljavali i živjeli, a imali su i svoja, recimo oko Broda, svoju, čak su 900. i neke godine tamo sagradili svoju prvu crkvu. Normalno njih su pomagali odmah križevački biskupi i križevačka eparhija. Mislim, na taj način, znači prvo su izgradili crkvu, onda su imali školu, pa su kasnije, rekao sam, počeli imati i svoje organizacije, svoje društva i tako se postupno živjeti. Mi još imamo 10 minuta, imamo još dvije teme koje bi ja htjela proći. Ova malo recentnija povijest, 30. obljetnica nezavisnosti Ukrajine, povijest koje će se mnogi možda i sjećati, slično kao, mislim, raspad SSSR-a, ovdje je raspad Jugoslavije. Mislim da smo mi malo krvavije ipak izborili neovisnost nego Ukrajina. Kažemo da je to 30. obljetnica obnove neovisnosti Ukrajine. Jer Ukrajina je 918. godine 4. univerzalom proglasila svoju prvu neovisnost, gdje su preko 30-ak zemalja, 40-ak, neko kaže, priznali tu Ukrajinu. Međutim, uvjeti su došli do toga, te promjene su došle tamo do revolucije, pobjedio je boljševizam, stvorena je sovjetska Ukrajina,
i tek kasnije, evo sada, znači 1991. godine kada je stvorena prva neovisna Ukrajina. Znači u isto vrijeme ono što se dešavalo u Hrvatskoj, tako se i dešavalo na Ukrajini. Oni su proglasili svoju neovisnost i sad normalno da i mi Ukrajinci koji živimo ovdje zajedno sa cijelom dijasporom u svijetu i s ukrajinskim narodom obilježavamo taj datum, 30. obljetnicu neovisnosti Ukrajine. Što se tiče ove vaše manifestacije koju ste imali, ono što mene zanima je na koji način Ukrajinci evo djeluju u Hrvatskoj i u Zagrebu. Rekla sam da ste evo vi imate Ukrajinsku zajednicu Republike Hrvatske, imate kulturno-prosvjetno društvo Kobzar, ako sam dobro rekla. Imate također bogatu izdavačku djelatnost. Predstavili ste na ovoj manifestaciji 3. i 4. knjigu Ukrajinci Hrvatske, materijali i dokumenti. Pa o kakvim se knjigama radi? Gledajte, mi smo jednostavno proslavili 100. obljetnicu 90. godine u Prnjavoru. To je bila kao, Ukrajinci u Bosni su dolazili 10 godina ranije, a u Hrvatsku znači 120, a u Bosni je 130. Evo sad će baš proslaviti ovi Ukrajinci u Vojvodini, obzirom da je velika migracija bila poslije Drugog svjetskog rata. I u ove naše krajeve iz Bosne i kasnije u Vojvodinu, tako da je manji broj ostao u Bosni. U to vrijeme je otprilike bilo do 15.000 u Bosni do Drugog svjetskog rata je živjelo, međutim sad je već otišlo oko 5 do 6.000 živi u Vojvodini i jedan dio ovdje, vi ste pitali, pa nisam to rekao, otprilike 2.000 ima Ukrajinaca u Hrvatskoj i negdje oko 3.000 ima u Bosni, tako nešto manje. I sad kada smo obilježili prvu našu 100. obljetnicu doseljenja u Slavonski Brod, imali smo manifestaciju, slično kao ove godine što je bila u Zagrebu i u Križevcima, onda sam ja radio ovu prvu knjigu. I ta prva knjiga je, uglavnom su naši autori bili odavde koji su živjeli u proteklih 100 godina, onda što su pisali u proteklih tih 100 godina a već u ovoj trećoj knjizi, onda sam ja naišao da jako puno o nama pišu u Ukrajini. Znači, novi povjesničari na više sveučilišta imaju i institut dijaspore i tako dalje, od Kijeva, Suma, pa Novovolenskog, pa Ivano-Frankivskog, pa Užgoroda i tako dalje, svi pišu o nama. I onda se meni je to interesantno bilo da vidim što oni to pišu o nama. I onda sam to objavio tu drugu knjigu, međutim kad sam objavio od prošle godine ovu drugu knjigu, ostalo je jako puno materijala, neobjavljenog. Onda sam riješio da napravim ovu treću knjigu. I na kraju ovu četvrtu, da ih sve pozovem da dođu na ovu našu manifestaciju u Zagreb. Oni su i došli, svi ti autori uglavnom. Mi smo imali znanstvenu konferenciju, drugi dan, znači prvi dan smo prezentirali ove knjige gdje su oni sudjelovali na prezentaciji, a drugi dan smo imali tu znanstvenu međunarodnu konferenciju gdje su sudjelovali iz Ukrajine, Hrvatske, Italije i Vojvodine, Srbije. I tu su onda su oni napisali nove radove. I ovo su prvi radovi koji su sada još nigdje nisu objavljeni u nikakvim izdanjima, prvi put su ovdje u Zagrebu i zato je ova knjiga četvrta veoma interesantna, ona je nastala u Zagrebu. A ove knjige, to su znači ti znanstveni radovi od tih negdje 20-ak znanstvenika iz svih tih zemalja, a najviše iz Ukrajine. Na samom smo kraju, pa ću vas još samo zamoliti da nam evo kažete na koji način njegujete ovdje svoju kulturu i kako oni koje je zainteresirala sad možda ukrajinska kultura i sve gdje vas mogu potražiti u smislu kakve manifestacije inače organizirate, događanja i gdje mogu ljudi se upoznati s ukrajinskom kulturom. Da, Ukrajinci su inače jako aktivni, imaju svoja kulturna društva, organizirane su u svoju središnju organizaciju Ukrajinska zajednica Republike Hrvatske, imaju 10 kulturno-prosvjetnih društava gdje imaju svoje glazbeno-plesne ansamble i u tim plesnim glazbenim ansamblima pored Ukrajinaca sudjeluju i drugi. Mi u Zagrebu recimo do sada smo imali 3 društva
jedno društvo za ukrajinsku kulturu se bavi svojim, nekim. Kobzar ima u svom sastavu ima i glazbenu sekciju, očuvanje tradicije, običaja, ima svoju, bavi se izdavaštvom tih knjiga, tako da imali smo svoj prostor u Zagrebu, u Vodovodnoj 15, momentalno smo ga zatvorili, ali koristimo uvijek neke druge prostore koje nam omogućavaju da se druženja i da održavamo i neka predavanja, imamo našu gradsku knjižnicu, drugo radi naša katedra za ukrajinski jezik i književnost na Filozofskom fakultetu ovdje u Zagrebu. Treće, imamo, nalazimo se, ova središnja knjižnica ima Rusina Ukrajinaca na Starčevićevom trgu, tako da koristimo te prostore i još neke, sad ovo smo manifestacije održavali i taj program i koncert smo imali u Češkom narodnom domu. Znači, koristimo sve moguće prostore da se nađemo i tako je širom diljem Hrvatske, od recimo Vukovara, pa imamo društvo u Osijeku, pa imamo u Brodu, pa onda u tim selima Kanjiža, Šumeće, pa u Lipovljanima, Zagrebu sam rekao, pa onda u Rijeci imamo u Splitu, tako da jednostavno Ukrajinci su svugdje gdje se nalaze aktivni i interesantna je naša kultura, ona je veoma bogata i od likovne umjetnosti i od recimo glazbe i od folklora, plesa što ljudi vole i onda ove tradicije kao što ste rekli, organizirali ste te naše običaje i to, tako da ima toga, imamo spomenike naših Tarasa Ševčenka ovdje u Zagrebu, tu se okupljamo svake godine, proslavljamo njegov zapravo obilježavamo njegov značaj i za kulturu i za preporod ukrajinskog naroda i sve što je on učinio da bi danas Ukrajina bila neovisna država, a isto tako imamo i u drugim mjestima, recimo u Lipiku imamo isto spomenik Ivanu Franku. Sada smo u Križevcima u katedrali Svetoga Trojstva stavili sliku 2 sa 3 metra koja će biti znak obilježavanja 120. obljetnice doseljenja Ukrajinaca u Hrvatsku, a ona govori o posvećenju, o primanju kršćanstva u Ukrajini, kada je knez Vladimir 988. godine primio kršćanstvo. Tako da će to biti kao veliki znak i stojati s desne strane unutar naše katedrale u Križevcima i ta slika bit će napisani tekst da je to dar ukrajinske zajednice Križevačkoj eparhiji u povodu obilježavanja 120. obljetnice preseljenja Ukrajinaca u Hrvatsku. Onda vas nisu prije 120 godina lagali kad kažu da tu teče med i mlijeko, barem što se tiče ove promocije i njegovanja kulture Ukrajinaca ovdje, da su vaši preci tad znali kako ćete lijepo to njegovati, tu kulturu s ovakvim bogatim događanjima, zasigurno bi bili ponosni na vas. Hvala vam puno što ste bili moj gost, što ste nam malo približili ovu ukrajinsku kulturu. Ja se nadam da se vidimo vrlo brzo kad budete imali još neko događanje, neke nove događaje koje možemo najaviti našim gledateljima i otvorimo neku novu temu što se tiče Ukrajinaca. Hvala vam još jednom. Hvala vam. Hvala vama, dragi gledatelji, što ste bili večeras s nama. Do sutra. Srdačan pozdrav i naravno i večeras ostanite uz naš program. Lijep pozdrav.